8 najvećih laži koje društvo i mediji serviraju ženama. Pod 1. Seksualna emancipacija će povećati ženino osobno zadovoljstvo i kvalitetu života. Danas žene često ostaju same, praznog ili slomljenog srca, sa velikom skepsom prema ljubavi i dugotrajnoj, zdravoj vezi sa muškarcima, zato što su nasjele na marksističke laži o ravnopravnosti između spolova, pa pokušavajući biti kao muškarci, te odbacuju svoju nježnu, ženstvenu i osjećajnu prirodu. Vodeći se sirovim instinktima i nagonima, sve više gube sposobnost stvaranja ispunjavajućih i iskrenih odnosa s muškarcima, kao i mogućnost dubljeg emocionalnog povezivanja. Žene koje završe same, kao i samohrane majke, ekonomski su najranjivije, pa u potrazi za seksualnim oslobođenjem i zadovoljstvima završe u paklu siromaštva, mukotrpno boreći se za svoj opstanak. Pod 2. Brak i djeca su barijera za vaš uspjeh. Istina je ta da većina žena tokom života ima razne poslove koji služe za osnovno preživljavanje. Gradnja karijere i vlastitog biznisa je put koji vrlo mali postotak ljudi odabere i to je najređi profesionalni odabir žena. Dokazano je da žene imaju razvijeniju socijalnu inteligenciju od muškaraca, kao i potrebe za socijalnom interakcijom. Stoga ni ne čudi da većina poslova i karijera koje žene biraju podrazumijeva rad s ljudima. Također većina žena samostalno bira majčinstvo zarad karijere i zarađivanja novca, što dokazuje da su ženama brak i obitelj bitniji od poslovnog i monetarnog uspjeha. To je ono što za većinu žena predstavlja sreću i uspjeh u životu. Pod 3. Vrijedite onoliko koliko ste seksualno privlačne. S bezbroj reklama i savjeta ženama kako da sebe promijene, da zadovolje sve društvene kriterije i očekivanja o tome kako prava žena treba izgledati, karakter i duša žene su sve više blijedi i gube svoj značaj, jer žena u modernom društvu ima primarnu funkciju da bude lijepi objekt koji će kupovati i konzumirati sve najnovije proizvode, te koje će društvo također kupovati i konzumirati. Žena je postala i potrošač i proizvod, naravno na štetu svog psihičkog i fizičkog zdravlja, jer što je žena sve više seksipilnija i privlačnija, to je njena ljudskost manje izražena i bitna. Pod 4. Muškarci su vaši tlačitelji. Ovo je jedna od globalno najpopularnijih laži marksističke ideologije da su muškarci ženama najveći neprijatelji. Tokom povijesti, svi ljudi nižeg staleža koji nisu bili plemstvo ili svećenstvo, svi su podjednako bili potlačeni, a jedino oni sa puno novaca, trgovci, vlasnici manufaktura i kasnije bogato građanstvo dobivaju veća prava i privilegije. Muškarci su za svoje pravo glasa morali garantirati svojim životom služenje u vojsci, dok su žene bile oslobođene tog ustupka. Istina je ta da muškarci duboko u svojim instinktima i genetičkom kodu imaju zapisanu potrebu štititi i brinuti o onima slabijim od sebe, uključujući i žene, odnosno nježni spol.
Veliki dio uspjeha i osobnog zadovoljstva muškarca potječe upravo iz njihove sposobnosti da se dokažu kao heroji i zaštitnici svoje zajednice. Pod 5. Tradicionalne vrijednosti su neprijatelj ženskoj emancipaciji. Obiteljska zajednica je osnova svakoga društva, a o stabilnosti i funkcionalnosti neke civilizacije ovisi koliko je stabilna i čvrsta institucija nuklearne obitelji. Jedna od najvećih potreba žena je upravo potreba za stabilnošću i sigurnošću, najveća mjera za uspješnost. I stabilnost života nekog pojedinca odražava se u njegovoj obitelji. Dokazano je da su najbogatiji i najuspješniji muškarci napredak i vrhunac svoje karijere doživjeli tek nakon braka. Ne kaže se uzalud da iza svakog uspješnog muškarca stoji žena. To je veliki recept za uspjeh u višim slojevima društva. Pod 6. Vaš život manje vrijedi ako niste prisutne na društvenim mrežama. Nikada više ljudi nije bilo na antidepresivima s dijagnozama depresije i aneksioznosti kao u zadnjih 20 godina sa pojavom raznih društvenih mreža, a od toga je preko 40% žena na lijekovima. Dokazano je da mnogi ljudi lažiraju svoj izgled, svoju sreću, svoj uspjeh, svoj život i da se ona prava, zdrava komunikacija, empatija i razumijevanje među ljudima sve više i više gube. Većina toga što vidite na društvenim mrežama je laž. Ali društvo svejedno nastavlja sudjelovati u toj kolektivnoj, maničnoj samoobmani. Pod 7. Možete sve što i muškarac. Naravno da većinu toga možemo učiniti kao suprotni spol, ali poenta razlike među spolovima nije da se natječemo ili da pak pokušavamo ugnjetavati ili eliminirati jedne druge, već da se nadopunjujemo, da stvaramo harmonično, skladno i funkcionalno društvo gdje su svačije potrebe i želje zadovoljene. A ono što se nalazi u našem interesnom polju, naši glavni prioriteti, želje, očekivanja i potrebe, način izražavanja itekako se razlikuju kod muškaraca i žena. Sa seksualnom emancipacijom žena od 1970. godina prošlog stoljeća zabilježen je veliki pad osobnog zadovoljstva i sreće kod žena, i to od onoga momenta kada su ravnopravnost u legalnom smislu s muškarcima izjednačile. Pod 8. Ravnopravnost u braku je recept uspješnog braka. U svijetu i na Balkanu gotovo svaki drugi, treći brak završi razvodom. Ako je promicanje ravnopravnosti među spolovima išta dokazalo, osim toga da itekako postoje razlike među muškarcima i ženama koje se najbolje odražavaju u različitim životnim izborima, to je da ukidanjem rodnih uloga muškarac i žene gube potrebe i privlačnost jedno za drugim. U većini slučajeva žene su te koje iniciraju razvod u 70% slučajeva, žaleći se na manjak pravih muškaraca.
Zapravo se to odnosi na tradicionalne muškarce koji se postavljaju kao vođe i hranitelji svoje obitelji, koji itekako i dan danas postoje, no žene ih odbijaju i guše njihovu zdravu mušku energiju, pokušavajući biti jednake sa njima, odnosno pokušavajući preuzeti njihovu ulogu. Da bi brak bio uspješan i dugotrajan, trebaju postojati komplementarne uloge među supružnicima. U suprotnom, žena preuzima većinu obaveza na sebe i postaje kao udana, samohrana majka sa mužem cimerom koji joj s vremenom postaje sve više poput sina. Hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!